36-godišnji Davor Bernardić inženjer je fizike, u stranci je 17 godina. Na čelu SDP-a Zagreba je od 2010. Prvi put postao je saborski zastupnik 2008. godine. Član je predsjedništva stranke od 2012. Prije 7 mjeseci na unutarstranačkim izborima Bernardić je podržao Zlatka Komadinu protiv kandidata tada Zorana Milanovića. Milanović je pobjedio i ubrzo izgubio parlamentarne izbore u septembru te najavio povlačenje sa mjesta predsjednika. Nakon 9 godina, dakle, to mjesto preuzima Davor Bernardić.